jednog dijela protupožarnih cesta u ingerenciji Hrvatskih šuma, 748 km. Evo danas se nalazimo na jednoj dionici 4,9 km koja je u potpunosti obnovljena i stavljena, danas se stavlja u funkciju. Što se tiče ove ceste, osim protupožarne vrijednosti, ona ima i dodatne vrijednosti. Ona ima veliki značaj za lokalno stanovništvo. Znači, cijeli ovaj prostor koji ona pokriva, cirka 170 hektara s kojim gospodare šume, još toliko i više ima privatnih površina na kojim su i privatne šume i pašnjaci, a najbitnije od svega, ja mislim ipak, da je znači kontaktno područje Nacionalnog parka Krka. Ste spomenuti isto tako da smo još prošle godine započeli na inicijativu potpredsjednika Vlade i ministra unutarnjih poslova Davora Božinovića suradnju s Hrvatskim šumama, isto tako s vatrogasnom zajednicom, Ministarstvom unutarnjih poslova, suradnju na izradi akcijskog plana u svrhu protupožarne zaštite i obnove ili izgradnje šumske infrastrukture na području Jadranske Hrvatske. Hrvatska vlada je takav akcijski plan podržala i usvojila i njime se predviđaju ulaganja u šumske puteve u vrijednosti od 31 milijuna eura do kraja 2025. godine.